Članovi udruge likovnih stvaratelja, koja djeluje pri središnjici Hrvatskog kulturnog društva Napredak, više od 2,5 desetljeća za Božić i Uskrs priređuju izložbu u samostanu Svetog Ante u Sarajevu. Po ustaljenoj praksi, izložba se poslije izvjesnog vremena prenosi i u Kiseljak, pa je sinoć Uskrsno anale predstavljeno u izložbenom paviljonu Srednje škole Ivan Goran Kovačić. 50-ak slikara izložilo je radove koji se ne bi ustručavala ni bilo koja umjetnička galerija. 50 umjetnika, 50 radova, različitih rukopisa naravno, to su sve ne samo akademski slikari, skulptori, ljubitelji umjetnosti koji sudjeluju na samostalnim izložbama, skupnim izložbama, na međunarodnim likovnim kolonijama i imaju sve razvijeni rukopis i primili su veliki broj nagrada. Predsjednica Napretkove udruge likovnih umjetnika naglašava kako njihove izložbe su značajne za kulturnu kartu Sarajeva, ali i za druga mjesta gdje se prenose. Ovo je naša peta izložba od nove godine, od Sarajeva, Zagreba, Visokog, Kiseljaka i tako. Znači, trudili smo se iskonski, iskreno da se predstavimo u najboljem svjetlu. Izložbu je otvorio načelnik općine Kiseljak Mladen Mišurić Ramljak, zahvaljujući slikarima koji stvaraju nešto tako lijepo, nešto što tako pozitivno utječe na ljude. A likovnjaci skromno kažu, želimo da ljudi uživaju u nečemu što je rezultat ljudskog duha koje se nesebično daruje drugima. Jedan dio je Maslinska gora, a drugi dio je rijeka Jordan, između je stilizovani krst. To je moje sjećanje, bilo je jako lijepo i morala sam to da zabilježim. I evo, prilike da se to vidi u vašoj galeriji, jer je prekrasan prostor. Inače, ovdje svake godine, poslije i božićne i uskršne izložbe, prenosi se naša izložba. I mogu sve najljepše reći i za ovaj kolektiv u kom živimo, mi se i družimo, mi samo ne samo od izložbe do izložbe, nego zaista uživamo u jednim, u mojoj mogućnosti da ja sad taj talenat i sve moje kolegice i kolege pokažemo i da to javno, jer to bi se zadržalo u mojoj kući. Izložba je otvorena sljedećih 10 dana i zasigurno se nitko neće pokajati ako smiri duh i um razgledavanjem ove zanimljive postavke. Jedini nedostatak neće biti brestovačkih mladih tamburaša koji su sinoć upotpunili ovaj kulturni događaj. Tako su lijepo svirali i pjevali, a vježbaju tek nešto više od mjesec dana.